Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Pratite emisiju Ključ zdravlja kojom naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U nastavku emisije pogledajte. Zagorska liga protiv raka pokrenula projekt ranog otkrivanja raka pluća. Kako prevenirati traume u dječjoj dobi? Edukativne radionice u živime važne u prvim minutama zastoja srca. Rak pluća jedna je od bolesti u kojoj se nije daleko odmaknulo u njenom ranom otkrivanju. Kako bi se to promijenilo, Zagorska liga protiv raka pokrenula je projekt u kojem se u suradnji s Općom bolnicom Zabok i Bolnicom hrvatskih veterana obavljaju pretrage građana koji spadaju u rizičnu skupinu. Zagorska liga protiv raka je pokrenula jedan projekat ranog otkrivanja raka pluća. Evo, Zagorska liga protiv raka je se javila na natječaj županije Krapinsko-Zagorske za projekt ranog otkrivanja raka pluća, koji je Krapinsko-Zagorska županija podržala, ocijenivši ga vrlo dobrim projektom. Radi se naime o tome da na klasičnim rengenskim snimkama se početni rak pluća ne mora vidjeti, odnosno može se previdjeti. Sve one tvorbe manje od 5 mm mogu se skriti iza anatomskih struktura toraksa i ne moraju biti uvijek vidljive. Zbog toga je Zagorska liga protiv raka došla na ideju da radimo MSCT toraksa kako bismo otkrili rak pluća u najranijoj fazi kada je on u promjeru manji od 5 mm, što MSCT pluća može otkriti i što su pokazale brojne američke studije, a i studije nekih zemalja, posebno u Velikoj Britaniji, i postoji veći standard da se svi pušači koji su stariji od 55 godina podvrgnu screeningu raka pluća kako bi se rak otkrio u najranijoj mogućoj fazi, jer će i tada rezultati liječenja biti najbolji. Mi vrlo često danas vidimo kod pacijenata metastaze u mozgu, nadobrežnim žlijezdama, jetri, kostima. Dakle, to su mjesta gdje rak pluća najčešće metastazira i u mnogo slučajeva se rak pluća otkrije tek kad su simptomi nekih od tih organa vidljivi i pacijent zbog toga dođe na pregled. Eto, mi smo zato došli na ideju da otkrijemo rak pluća u najranijoj fazi kad su i rezultati liječenja najbolji. Osim toga, želimo na neki način upozoriti pušače na veliku opasnost, budući da od raka pluća 90% njih su u biti oni koji puše, a svega 10% su tumori pluća se otkrivaju kod nepušača. Dakle, cilj je da smanjimo mortalitet od raka pluća, što unatoč svojoj modernoj tehnologiji do sada nismo uspjeli, zato što kada on već da simptome, onda je vrlo često kasno i u biti liječenje je samo simptomatsko i pitanje je samo vremena kad će u stvari pacijent nepovoljno završiti. Što se tiče same Hrvatske, da li se još negdje rade ovakvi pregledi ili je to ipak specifičnost bolnice, Opće bolnice Zabok i Bolnice hrvatskih veterana? Evo, mi smo prvi pokrenuli taj projekt i pozivamo sve pušače starije od 55 godina da se slobodno jave na ovaj pregled, koji ne moraju ništa platiti, a u slučaju da se otkrije početni tumor, onda će oni zatražiti uputnicu od svog liječnika i onda ćemo daljnju obradu vršiti putem, naravno, HZZO-a i ostalih zdravstvenih ustanova. Koliko znam, screening raka pluća se radi u nekim privatnim poliklinikama i u pripremi je sličan projekt u gradu Zagrebu, ali još prema mojim informacijama koje imam, ni jedna javna zdravstvena ustanova to ne radi.
Iako se traume u dječjoj dobi često mogu spriječiti, one su i dalje na vrhu uzroka oboljevanja djece, invalidnosti, ali i smrtnih slučajeva. Prevencija je tu od iznimne važnosti, a dječji kirurzi neprestano upozoravaju kako djecu stalno treba čuvati. Od posljedica nesretnih slučajeva u Hrvatskoj godišnje umire gotovo 250 djece u dobi od rođenja do 14. godine života. To je gotovo 50% ukupne smrtnosti djece u toj dobi, pokazuje istraživanje pedijatara. Najugroženija su djeca od 5. do 7. godine života, kada taj postotak raste na gotovo 60%. Vodeći na listi uzroka smrti od ozljeda već godinama su padovi. Ozljede su i najčešći razlog hospitalizacije djece na odjelima dječje kirurgije. Kad pogledate djecu koja su hospitalizirana i razlog zbog čega su hospitalizirana na naše dječje kirurgije, onda tu sigurno je veliki postotak onih koji su se ozlijedili i to nikad nije dosta upozoriti na to. Da čuvamo djecu, da ih čuvamo u prometu, da ih čuvamo kod nekakvih naših uobičajenih sezonskih poslova, kao što će sad početi poslovi, to nikad nije dosta upozoriti na to. Sad će početi ta kolinja, još uvijek tradicionalna naša. Tu su silne opasnosti. I gotovo ne prođe godina da se nekom nešto, nažalost, ne desi i završi kod nas. Bolje bi bilo da ne. Iako se na prevenciji radi, pa je posljednjih 10 godina stopa smrtnosti od ozljeda kod djece u padu, još uvijek su brojke prevelike. Godišnje zbog ozljeda oko 800 djece do 14 godina u Hrvatskoj ostaju invalidi. Ozljede se upozoravaju dječji kirurzi događaju tijekom cijele godine. I to na različitim mjestima, od kuće preko igrališta i ceste do vrtića i škola. Kroz cijelu godinu u raznim aktivnostima djeca stradaju zbog svoje nepažnje, zbog toga što nije bila briga dovoljna roditelja, škole. Evo, treba stalno upozoravati na to. Prevencija ozljeda u djece iznimno je važna jer njome se može spasiti svake godine bar 120 dječjih života, upozoravaju vodeći hrvatski dječji kirurzi. Stoga i Hrvatsko društvo za dječju kirurgiju radi na edukaciji, a sve kako bi što više ljudi bilo upoznato s prevencijom ozljeda u djece. Važno je primjerice i stalno upozoravanje i djece i roditelja koliko je potrebno da djeca nose kacigu i štitnike dok voze bicikl. Bez toga se ne smije. Ne smije to. To bi trebalo možda stalnim upozoravanjem. Da. Možda bi stvarno trebalo češće u školama provesti akcije da se nekako to osvijesti, ta velika opasnost kojom su djeca izložena, padaju. I kod rolanja. Pa, znači, iz čega često imamo, sad vidim da su još po dvorištima ostali oni trampolini veliki, vi ih isto vidite. Znači, je bilo puno djece kod nas na odjelu koji su se ozlijedili na trampolinu. I tu treba imati mjeru, uvijek vrebaju nekakve opasnosti. Koje su ozljede najčešće u tom slučaju? Najčešće su ozljede ruku i nogu. Evo, ta djeca padnu. A na biciklu osim toga i ozljede glave. Zato se mora imati kaciga. No važno je znati kako se upravo kod ozljeda glave simptomi mogu pojaviti nekoliko sati, pa čak i nekoliko dana nakon ozljede. A onda se brzo promijeni opće stanje, nastane panika i tak. Zato treba doći doktoru. Evo, mi imamo sve mogućnosti da provedemo dijagnostiku i do kraja da izliječimo, ako se može to dijete. Ne dijete, nego izliječeno. Jer osim roditeljima ni liječnicima, a posebno dječjim kirurzima, nije se lako nositi s traumama njihovih malih pacijenata. Da je zdravlje srčanog mišića, time i krvnožilnog sustava vrlo važno, dokazuju i statistike koje nam govore da je upravo zastoj rada srca jedan od najčešćih uzroka smrti u Hrvatskoj, ali i u svijetu. Važno je naglasiti da se srčani zastoj može dogoditi i potpuno zdravim osobama koje nemaju određene tegobe s onim najvažnijim mišićem u našem tijelu. U svrhu podizanja svijesti građana o ovom zdravstvenom problemu, u prostoru zaklade Hrvatska kuća srca održane su edukativne radionice pod nazivom Oživi me. U prostorijama zaklade Hrvatska kuća srca održana je edukativna radionica pod nazivom Oživi me. Radionica je održana u okviru jednozdravstvene nacionalne kampanje
kojim se želi educirati šira javnost o važnosti poznavanja postupaka oživljavanja osoba koje dožive srčani zastoj. Kampanja traje od 2014. godine, konstantno se rade novi projekti za novu nekakvu skupinu. Sada trenutno, evo, krenuli smo sa tom suradnjom sa Zagreb Parkingom, ali kao što i prije bilo, tako planiramo i u budućnosti edukacije za svu širu zapravo skupinu laika, dakle bilo koje građana koji poželi naučiti kako spasiti ljudski život. Kroz ovaj format dvosatnih edukacija otprilike 850 ljudi u zadnjih dvije, odnosno godinu i pol do dvije, a na ovim javnim edukacijama koje se održavaju na otvorenim prostorima, ta brojka je i preko 2 do 2,5 tisuće ljudi. Educiramo 26 zaposlenika Zagreb Parkinga i Zagrebačkog holdinga o osnovnim postupcima oživljavanja, dakle reanimaciji u smislu masaže srca i umjetnog disanja te upotrebi automatskog vanjskog defibrilatora. Radionice su jako korisne za oživljavanja jer daju građanima priliku da ono što su čuli, ono što su pročitali, da primjene praktično, i što građani više vježbaju postupak oživljavanja, to je veća šansa da će u stvarnoj situaciji da se neko sruši, veća šansa da će pristupiti osobi i započeti sa postupcima oživljavanja. Radionice traju 2 sata, ovaj konkretno tu koje radimo za građane. Naravno, s obzirom da želimo educirati što veći broj ljudi, mi provodimo i masivne javne edukacije građana na nekim javnim površinama gdje su one malo kraće. Također provodimo i online edukacije gdje građani mogu pristupiti našim materijalima na internetu, gdje imaju brojne upute, imaju instrukcijska videa, imaju male kvizove koje mogu provjeriti svoje znanja. Tako da zapravo pokušavamo svim dostupnim medijima i svim komunikacijskim kanalima da dođemo do građana i da im prenesemo ovu životno važnu poruku. Nažalost, kad se nađu u situaciji da drugome trebaju pružiti pomoć, ljudi obično zbog straha ne znaju što učiniti u tom trenutku. Međutim, najgore je ne pružiti pomoć unesrećenoj osobi. Svaka sekunda je dragocjena, naglašavaju stručnjaci. Izuzetno je važno da vrijeme reagiranja bude što kraće, zato što svaka sekunda je apsolutno važna. Stoga je u slučaju da se osoba ispred vas sruši i ne daje znakove života jako važno čim prije provjeriti da je osoba u srčanom zastoju, pozvati hitnu medicinsku pomoć, te odmah početi sa postupcima oživljavanja. Postupci oživljavanja obuhvaćaju provođenje vanjske masaže srca 30 puta, nakon toga 2 upuha, dakle umjetno disanje, i to se radi u omjeru 30 kompresija i 2 upuha, sve dok osoba ili ne pokaže jasne znakove života ili dok ne dođe hitna medicinska pomoć. Upravo je poruka koju mi želimo prenijeti je da se srčani zastoj ne događa samo osobama koje su starije i osobama koje su imaju dakle neke druge bolesti u pozadini, već se srčani zastoj zaista može i događa se bilo kome, bilo kada i bilo gdje. Dakle, od nekih mlađih osoba, školske populacije, pa sve do nekih starijih osoba. Dakle, zaista to je jedan veliki javnozdravstveni problem. Svaka vježba, tako i ove radionice u ovom kraćem trajanju, podižu znanja, ali vještine i sigurnost polaznika da pristupe. Naravno da se dio toga zaboravi s vremenom i da bi zapravo neke duže, cjelokupne edukacije bile bolje u smislu da se to dovede do nekog savršenstva, ali za primarni pristup i za ono što mi zapravo pokušavamo, to je osvijestiti građane da je potrebno pristupiti, ovaj format kratkih radionica je zapravo dovoljan da nauče osnovne vještine i steknu to početno samopouzdanje da pristupe. Puno gore je to da se srčani zastoj događa bilo kome i bilo kada i bilo gdje, dakle to su najčešće ljudi koji su, tako reći, iz punog zdravlja im se to dogodi, nisu ni znali da imaju nekakvu predležeću bolest. Oni koji znaju za svoju bolest, dakle osobe sa poznatom srčanom manom, se drže preporuka svojih liječnika od kardiologa i oni zapravo znaju što učiniti u takvoj, da bi spriječili takve situacije, ako je moguće. Slušao mi se čovjek, pa sam ga malo stavio na bok i pozvao hitnu pomoć. Tako nešto slično sam imao, samo morao sam brzo razmišljati. U ovim situacijama je najvažnije da brzo razmišljate. Ako ne razmišljate brzo, onda može biti posljedica. Što očekujem da nas netko nauči kako reagirati u početnom pomaganju oživljavanja čovjeka. U stvari nikad nisam imao priliku proći neku konkretniju obuku za oživiti čovjeka, a prema onome što smo već danas čuli, prve minute su najbitnije, dakle do 4. minute bi trebalo početi sa reanimacijom. Na rad srca utječe prehrana, aktivnost, stres i manjak sna, a iznenadni zastoj srca noćna je mora svakog liječnika, osobito kad je za pomoć prekasno. Zbog užurbanog načina života i previše obaveza često nemamo vremena vježbati. Vježbanje ne mora nužno značiti da morate provoditi puno vremena u teretani. Trening možete odraditi i kod kuće ili u prirodi.
Damir Knjaz, glavni organizator projekta Zdravstveno usmjerena tjelesna aktivnost i promjena biomarkera starenja organizma, a otkrio nam je kako vježbati i kako se priključiti projektu. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Ključ zdravlja. Dobar dan i vama. Evo za početak, što je to projekt Zdravstveno usmjerenje tjelesne aktivnosti i promjena biomarkera stvaranja organizma i koji su glavni ciljevi ovog projekta? Evo, došli ste danas u jedan od centara koji u gradu Zagrebu provodi ovaj projekt koji je stvarni glavni cilj zdravlje. Napravili smo programe koji se mogu odvijati na otvorenom, da su to su različite škole trčanja, nordijskog hodanja, a na fitness centrima smo organizirali kardio programe i kružne treninge. Tko sve sudjeluje svojim pokroviteljstvom i gdje, tko i na koji način se može priključiti projektu? Pa uključujemo ljude koji su se pomalo pod navodnicima zapustili, koji nisu bili dovoljno tjelesno aktivni, koji možda ne vode toliko brigu o svome tijelu, a htjeli bi. I shvaćaju da je zdravlje u stvari na prvom mjestu i odvojit će nešto vremena da dođu ovdje u bilo koji drugi centar s kojima mi surađujemo i da budu aktivni. Dakle, uzimamo populaciju i nas 30-35 godina, pomalo zapuštenu, to se u inicijalnom testiranju dosta dobro vidi i onda napravimo gotovo individualni program za sve njih. Oni imaju svoje puls metre, ovisno u kojem programu sudjeluju, školovani kineziolozi rade na tome da oni najbolje moguće, najkvalitetnije iskoristi to vrijeme provedeno u centru. Kako će se sam projekt provoditi? On će biti u trajanjima u etapama po 3 mjeseca. Naravno, trajat će od kad je krenuo, prije mjesec i pol, pa mi se nadamo još dugo, dugo. Želja nam je, cilj nam je uključiti što veći broj građana. Što je to biološka doba u odnosu na realnu kronološku? Pa to je jedan relativno novi pogled. Naime, mi slavimo svoj rođendan uvijek kad dođe za to vrijeme. Kronološka doba je nešto što ne možemo zaustaviti, vrijeme neumitno teče. Ali biološka je doba, odnosno stanje našeg organizma, je nešto potpuno drugačije, nešto na što možemo utjecati određenim faktorima kao što je kvalitetna prehrana, tjelesna aktivnost, normalni san, što manje stresa itd. I to je na nešto na što možemo utjecati. Do sada to se mjerilo na razne načine i nije bilo toliko dostupno našim građanima, a mi smo zajedno sa tvrtkom Genos, opet iz Zagreba, koja je patentirala jedan proizvod gdje se biološka dob izračunava putem glikana, to se zove Glycan Age, ponudila to i evo u ovom projektu. Već kad ste spomenuli Glycan Age, što je to Glycan Age test? Pa dakle, to je taj novi jedan test koji je patentiran od tvrtke Genos iz Zagreba, kojom se određuje biološka dob čovjeka. Naravno, tu su različiti prediktori težih oboljevanja, smrtnosti itd. A Glycan Age u stvari je vezan na glikane, koji su u stvari polisaharidi, vezane su na naše proteine, dakle sastavni dio svih naših stanica u tijelu i pomoću njih se određuje njihova starost. Ovako djelo je malo komplicirano, mikrobiološki itd., ali u stvari vrlo jednostavna priča. Neki čovjek može imati 40 godina kronološki, slavi svoj rođendan, ali s obzirom na njegovu, ali i genetiku, prehranu, tjelesnu aktivnost, on biološki može imati 60, a može imati 30 godina. I to je ono što mi želimo izračunati i onda ponuditi program baš temeljem njegove biološke dobi, a ne rođendana koje slavi. To je jedan moderan pristup, to je pristup personaliziranoj medicini i kineziologiji. I takvo istraživanje koje eto po prvi put u svijetu provodimo u gradu Zagrebu, mislim da će donijeti nove rezultate, a u konačnici nove protokole uopće poimanju tjelesne aktivnosti kod građana. Koje su to tjelesne aktivnosti koje mogu učinkovito poništiti negativne posljedice povišene biološke dobi? Pa to su aktivnosti koje se provode u kontinuitetu. Naravno, tu postoje neke kardio, odnosno funkcionalni treninzi, tu postoje određeni kružni treninzi koje mi provodimo u ovom programu i mi trenutno danas, svjetska znanost, ne zna točno koja od tih aktivnosti će kvalitetnije utjecati na biološku dob. Postoje određene smjernice, postojali su i testovi do sada, ali vezano na baš ovaj projekt nismo sigurni i zbog toga smo napravili nekoliko programa u koje građani mogu sami temeljem svog afiniteta krenuti, dakle ti kružni treninzi gdje možda ima više vježbica za razvoj snage, fleksibilnosti, možda malo agilnosti i tome slično, ili mogu si odrediti i odlučiti se za određene kardio treninge gdje ima veći funkcionalni dio, dakle gdje će ima
imati neko veće opterećenje putem trčanja, veslanja ili nekih drugih kardio programa i na taj način ćemo u stvari vidjeti šta će od toga donijeti veći efekt. Mi smo gotovo sigurni i već se dokazalo milion puta da će bilo kakva taj program u kontinuitetu donijeti rezultate. Koliko, to ćemo vidjeti što se tiče biološke dobi na kraju istraživanja. Što je ono što svatko od nas može učiniti za svoje zdravlje svaki dan, a u konačnici rezultira boljim općim stanjem organizma? Pa to je jedno općenito pitanje. Kada o tome govorimo, možemo se dotaknuti nekoliko segmenata. Jedan je takozvani način života. Način života podrazumijeva da mi imamo određenu količinu sna koji provedemo mirno, određenu količinu prehrane koju nosimo u sebe na jedan zdrav način koliko je to moguće, odnosno zdravi obroci da budu ne prevelikim količinama, da ne pokušamo na večer imati unositi najveću količinu kalorija. Nakon toga to je jedna tjelesna aktivnost koja bi se trebala provoditi ipak 2 do 3 puta tjedno u jednom jačem obimu, ali u svakom dnevnom obimu što se tiče jednog razgibavanja ili jednih preventivnih vježbi koje možemo doma napraviti odmah kada se probudimo ili u nekim poslijepodnevnim satima. To su danas se smatra to osnovnom higijenom, kao što ćemo se otuširati i oprati zube. Tako je jako dobro da se posvetimo svom tijelu barem 15-20 minuta dnevno uz ova 2-3, mi ćemo reći, vrha gdje će treningom pokušati raditi jedne drastičnije još promjene. Na taj način, dakle, tjelesnom aktivnošću, prehranom, naravno uvijek ćemo reći smanjenje stresa, nekog čvrstog, danas toliko borbenog načina života, koliko na to možemo utjecati, to je naravno pitanje. Na taj način ćemo definitivno i našu biološku dob svesti do okvire kakve u stvari želimo. Hvala vam što ste bili naš gost i nadam se da će se naši gledatelji priključiti jednim ovakvim treninzima. Hvala vama i želim vam za vašu televiziju, vašu emisiju još puno uspjeha i da se vidimo skoro. Stotine i stotine oboljelih od bilo koje vrste zloćudne bolesti, pogotovo žene, već gotovo 10 godina imaju mjesto na kojem mogu dobiti sve potrebne informacije, savjete, ali jednako tako važno i podršku, ne samo za sebe, već i za članove svoje obitelji. Upravo sve to im pruža udruga Sve za nju i njihov centar za psihološku pomoć. Dvije 2008. godine osnovana je udruga Sve za nju, kojoj je osnovni cilj bio osnivanje centra za psihološku pomoć ženama oboljelima od bilo koje vrste zloćudne bolesti, što im je i uspjelo 2 godine kasnije. I to je danas naraslo u nešto što zaista ženama jako puno pomaže, u jedan respektabilan centar koji ima svoje renome, koji je ustoličen po stručnim kriterijima, etičkome kodeksu i svaka žena koja dođe k nama zna da ima zajamčenu privatnost i što je najvažnije od svega, svi savjeti i svu pomoć koju ona dobiva, dobiva od visoko, visoko educiranih stručnjaka. Postojanje takvog centra od velike je važnosti za oboljele žene. Najbolje to razumiju one koje se nisu javile odmah, nego se jave nakon 6 mjeseci ili godinu dana kad su morale glavom kroz zid prikupljati različite informacije. I one nam najbjelodanije zapravo pokažu koliko je važno imati jedno mjesto gdje možete dobiti informativnu podršku, logističku podršku, psihološku podršku, savjetovanje, savjetovalište o prehrani, medicini rada. Dakle, niz je programa koje mi radimo i to je doista napravljeno upravo na onaj način i skrojeno prema potrebama žena koje prolaze kroz neku zloćudnu bolest. Nadamo se da vam neka od usluga ovog centra nikada neće zatrebati. Ali ako to bude slučaj, iz centra ističu da im se slobodno obratite na bilo koji način. Sve naše kontakte mogu naći na Facebooku ili mogu naći na našoj web stranici. Centar radi svaki dan od 9 do 17 sati, najčešće i do 20 sati. U svakom slučaju, ako nismo u centru, onda prebacimo tu fiksnu liniju na mobitel. Praktički bi se moglo reći da nas se može dobiti 24 sata na dan. Jednako oboljele žene, jednako tako i članovi njihovih obitelji, slobodno nam se mogu javiti i za njih imamo stanovite programe u kojima oni mogu sudjelovati. Vrlo je bitna edukacija kako biti najbolja podrška bliskoj osobi, a jednako tako je bitno da ljudima koji se teško nose sa bolešću bliske osobe, da se njima može pružiti psihološka pomoć. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u emisiji Ključ zdravlja. Pratite nas i iduće subote i čuvajte svoje zdravlje.